Kaže naša vjeroučiteljica da je Isus bio mali, rodio se, kaže, ona u Betlehemskom hladništa. Taj događaj je se dano prije 2000 leta, a rođenje Isusovo slave i sad širom svijeta. Slavimo i mi prvaši, veseliti smo se stali, najmlađi smo mi u školi, ali Isusu sve bi dali. Ja od srca njemu dajem molitvenik moliticu, neka Isus uvijek pristave da rozmjer tu na licu. Ja darujem vrlo rado svoga plišanoga bijelog zeca, što ga nađu u čizmici mog Nikole dječjega sveca. Ja ludaka puno imam i niti jedna nije ružna, jednu daću Isuseku, neću zato biti tužna. Moji autići su lijepi, crni, žuti, plavi, bijeli. Najljepšeg poklanjam njemu, nek se vozi veseli. S ljubavlju ću njemu dati vrpcu traku, nek mu koza koni, meni ne pada po malom nosu. Slušam vas i sve razmišljam, o kada bih samo smio, i ja bih mu tako rado nešto svoje poklonio. Dao bih mu sa veseljem moje nove školske knjige, pa neka me Isus vali, spasi teške đačke brige.